Svi vaši problemi izviru iz toga da ste opsjednuti sami sa sobom. Zapravo to i je naša boljka. Mi ljudi hodamo okolo po svijetu misleći kako smo mi najvažniji na cijelom svijetu. Prvo sram. Zašto je sram? Mene sad svi gledaju, uopće mi niko ne gleda, svako ide svojim poslom, boli ih briga. Ali ja kao jedinka mislim, majko milo, šta si oni sad misle o meni? I druga stvar je da ako misliš da imaš puno problema, samo si opsjednut sam sa sobom, svi imaju probleme. I kada se spustiš u to, ok, idem imat malo suosjećanja prema sebi i onda tek, ja sam to skužila na sebi, tek onda mogu imati više empatije prema svima.